Jeste li se čuli ovog vikenda sa gospodinom Fašimanom telefonski, neslužbeno? Jeste li ga pitali kako je moguće da toliki iznos bude izvučen iz tvrtke, a da to nitko ne primijeti? Ono što sam napravio, čuo sam se sa hrvatskim članovima uprave i sa članovima nadzornog odbora. Od naših članova nadzornog odbora tražio sam hitno sazivanje sjednice nadzornog odbora koja će se održati u srijedu i tamo će naši članovi nadzornog odbora tražiti dodatna pojašnjenja, analize, dokumente da dobiju informaciju kako je moguće da se ovako nešto dogodi. Jeste li kako objašnjenje dobili? Takve informacije nisu imali do sada. Jeste li vi dobili iz Plina i Istočne Slavonije, prema nekim informacijama su upozoravali vladu upravo na nelogičnost i ekstra profite u ovom plinskom biznesu. Jeste li imali ikakve informacije da se ovako nešto događa prije nego što je ova akcija uskoka objavljena? Moram istaknuti kako je upravo reakcijom službi samostalnog sektora za pranje novca, porezne uprave koje sve djeluju u okviru Ministarstva financija, da je razotkrivena ova afera. Ono što je važno za istaknuti, blokirana je imovina, prema tome vidimo da sustav funkcionira od policije do Ministarstva financija. Ali funkcionira i ovaj drugi sustav. I osobno, jeste li imali neke informacije da se bilo šta nelogično događa, upozorenja, kao što sam rekla, ili iz Istočne, iz Plina? Osobno nisam imao nikakva saznanja po ovom pitanju. Kao što sam rekao, ugovor sporni je potpisan 2 mjeseca prije mog dolaska, znači neko je trebao tada odobriti taj ugovor, neko je tada trebao eventualno nadzirati taj ugovor, iako moram istaknuti da se tu radi o 4. razini odlučivanja u INI. Prema tome, uprava INE mora ponuditi jako puno odgovora, što je bilo sa internim kontrolama, što je bilo sa internom revizijom, kao što sam istaknuo, i od neovisne revizije koju ću zatražiti da se provede za ovo vremensko razdoblje, očekujem brojne odgovore.